Poštovani gledatelji, želimo vam dobroveče. Pratite novo izdanje informativne emisije Hronika Sana, izdanje za 15. decembarski dan. Slijedi najava. S jučerašnjim danom završena je 15-dnevna javna rasprava o nacrtu općinskog budžeta, koliki je bio i predviđen rok za njeno održavanje. Nakon analize provedene javne rasprave slijedi kreiranje prijedloga budžeta općine Sanski most za 2024. godinu, koji bi se trebao naći na razmatranju. Konačno riječ o budžetu, za koje se često kaže da je najvažniji dokument za funkcioniranje jedne lokalne zajednice, daje općinsko vijeće i od podrške općinskih vijećnika zavisi njegovo usvajanje. Načelnik općine Sanski most Faris Hasanbegović, kao što je bilo najavljeno, održao je konsultativne sastanke sa predstavnicima klubova vijećnika na kojima je razgovarano o budžetu za narednu godinu. Klubovi su imali priliku ispred svojih političkih partija iznijeti svoje prijedloge, te kako su nam potvrdili, da li će podržati ili uskratiti podršku budžetu, zavisi od toga u kojem obimu će njihovi prijedlozi biti uvršteni u konačnu verziju budžeta. Klub vijećnika Socijaldemokratske partije zasjedao, mi smo odredili svoje prioritete i predložili smo svoje projekte. Jučer smo u 9:30 imali termin kod načelnika, gdje sam bio ja i doktorica Sanda Čekić. Ispred kluba vijećnika Socijaldemokratske partije iznijeli smo svoje projekte, većina tih projekata je usaglašena, načelnik ih je prihvatio i svakako će ih uvrsti u budžet. Međutim, mi smo dali do znanja, ukoliko zaista žele podršku Socijaldemokratske partije, da naši projekti ne samo da se uvrste u budžet, nego da se i realiziraju. Nažalost, prošle godine su prihvaćeni naši projekti, ali nažalost, nijedan od njih nije realiziran. Dakle, uvjet je da Socijaldemokratska partija podrži budžet, da projekti uđu u budžet i da se već počne realizacijom prije 6. mjeseca. Pa evo, mi smo jučer obavili razgovor sa načelnikom općine i šefom financija. Oni su nas obavijestili da će najveći broj projekata koji su naši građani delegirali se naći u tom budžetu, da će budžet biti u onom okviru otprilike kakav je bio u prošloj godini. I mi ispred kluba Naroda i pravde smo insistirali na nekim projektima, kažem, mi posebno insistiramo na poljoprivrednim projektima koji proizvodnji hrane mladim osobama. Delegirali smo isto tako još neke socijalne programe, prihvaćeno je od strane načelnika i šefstva financija. Također tražili smo da se prema odluci vlade je usvojena pomoć uposlenicima u iznosu od 2000 maraka, da se i to nađe u ovogodišnjem budžetu, jer svima je potrebna pomoć i uposlenima i neuposlenima, ali to je znači odluka vlade i to se trebalo naći u budžetu i da se to isplati u poslovnicu. Mi ćemo budžet podržati, naravno nemoguće da se baš svi projekti nađu, ali eto, ako bude razumijevanje, ako bude dobre volje, znači da bar pokušavamo barem dio od ovih projekata da stavimo u budžet i da pomognemo našim građanima. Znači, ako se nađe barem dio ovih naših projekata, mi ćemo podržati budžet za 2024. godinu. Kako su nam u telefonskom razgovoru potvrdili iz kluba NES-a, na sastanku s načelnikom i sa njihove strane dostavljeni su određeni prijedlozi za koje očekuju da nađu svoje mjesto u budžetu za narednu godinu, što će i odrediti njihov konačan odnos prema ovom dokumentu, dok u klubu vijećnika SDA, kako su istakli, još uvijek nemaju zvaničan stav po ovom pitanju. Nacrt budžeta općine Sanski most za 2024. godinu pripremila je služba za budžet i financije i prošao je kroz javnu raspravu u svim mjesnim zajednicama gdje su građani iznijeli svoje prijedloge i zahtjeve koji će biti uzeti u razmatranje. Od velike važnosti da općina novu kalendarsku godinu dočeka sa usvojenim budžetom.
to je od značaja zaista, jer morate znati da privremenim finansiranjem staju svi projekti i samo se vrši tekuće plaćanje, znači da nema nikakvog plaćanja, nikakvih radova što se tiče terena, tako da je jako bitno da grad uđe, odnosno općina Sanski most 24. uđe sad usvojenim budžetom, gdje već u januaru može da donosi plan javnih nabavki i da ide u realizaciju istih. Do kraja tekuće kalendarske godine trebala bi biti zakazana sjednica općinskog vijeća na kojoj će sanski vijećnici raspravljati o konačnoj verziji općinskog budžeta. Federalno ministarstvo financija danas je iz budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za 2023. godinu uplatilo sredstva za 72 grada i općine u Federaciji BiH u ukupnom iznosu od 35 miliona maraka. Naime, riječ je o dodjeli tekućeg i kapitalnog transfera proračunima općina i gradova za podršku proračunima te finansiranje i sufinansiranje kapitalnih projekata, zahtjeva i inicijativa koje će se provoditi u jedinicama lokalne samouprave. Ovaj dio od ukupno 39 miliona KM odobrenih odlukom Vlade Federacije o raspodjeli sredstava općinama i gradovima utvrđeni budžetom Federacije za 2023. godinu, a koje su namijenjena za tekuće i kapitalne transfere drugim nivoima vlasti. Ugovore je ranije u ime Vlade Federacije sa načelnicima i gradonačelnicima potpisao zamjenik premijera Federacije i federalni ministar financija Toni Kraljević. Ostatak transfera će biti uplaćen nakon što preostale općine i gradovi dostave potpisane ugovore, saopćeno iz Federalnog ministarstva financija BiH. Tokom protekle noći dogodila se provala u objektu prve sanske škole, a tom prilikom provalnici su otuđili veći broj laptopa, centralnu jedinicu lokalnog videonadzora škole te još neutvrđenu količinu drugih stvari. Kako su nas upoznali iz ove školske ustanove, pričinjena je velika materijalna šteta jer su provalnici nasilno provalili u gotovo sve kabinete i ostale prostorije u školi koje su bile zaključane. Uviđaj na licu mjesta obavili su pripadnici policijske stanice Sanski most i trenutno je u toku potraga za počiniocima. Ovo nije prvi put da je provalnicima na meti ova škola, a jedan sličan takav slučaj, tokom kojeg je također otuđena velika količina vrijednih stvari, zabilježen je prije nekoliko godina. U prostoru sale Narodne biblioteke sinoć je održana redovna skupština Crvenog križa općine Sanski most, na kojoj su se razmatrala tekuća pitanja. Rad u proteklom periodu ocijenjen je veoma uspješnim. Treba istaći kako je Crveni križ proveo niz akcija humanitarnog predznaka s ciljem pomoći građanima slabijeg imovnog stanja. Također u tom periodu organizirane su redovne akcije dobrovoljnog darivanja krvi, te je promovisana ova humana aktivnost koja je izuzetno značajna za spašavanje ljudskih života. Također u osnovnim školama redovno se provode aktivnosti s ciljem upoznavanja i podizanja svijesti kod najmlađih kada se radi o pružanju prve pomoći ili svjesnosti o postojanju mina. Na pomenutoj skupštini usvojen je izvještaj o radu skupa sa finansijskim izvještajem te plan o radu u narednoj kalendarskoj godini. Ovo je stvar dvostruka skupština, prvi dio jedan veći i duži, je bila redovna izvještajna za 2022. zbog nekih tehničkih drugih razloga, malo smo zakasnili, a drugi dio te skupštine je bila planska skupština za 2024. godinu sa standardnim dnevnim redom, uz neke izmjene članova i tako dalje. Ovo je jedna kooperativna ekipa i jedna organizacija koja u stvari, svi to znaju, djeluje na bazi jedne dobrovoljnosti, jedne humanosti, tako da u principu je tok sjednice bio ugodan i uradili smo sve te tačke dnevnog reda, a sad nas čeka posao u budućnosti, nadam se ne ono ružni posao, jer je malo više. Najviše vremena smo tu posvijetili izvještajima za 2022. Izvještaji su lijepo iscrpljeno napravljeni i dostavljeni svima u elektronskoj formi i u pisanoj formi, tako da praktično svi su bili upoznati i neke eventualne nejasnoće kratko smo objasnili, jer urađen je izvještaj profesionalno onako kako treba. U drugom dijelu, pored izmjene određenih članova, u drugom dijelu smo razmatrali plan za 2024. znači plan rada za 2024. i financijski plan za 2024. Ovo je redovna izvještajna skupština sa dodatkom na planske aktivnosti
za sljedeću godinu. Crveni križ će i u narednom periodu nastaviti da provodi svoju humanu misiju te da promoviše volonterizam kod mladih naraštaja. Kako saznajemo, sutra će biti organizovana akcija potrage za nestalim Dursumom Bešićem, mještaninom sela Kijevo, koji je prije 8 dana otišao u nepoznatom pravcu i nije se vratio. Kako nas je upoznao Senad Kljajić, predsjednik lovačkog društva Sana, u ovoj akciji će sudjelovati i 50 lovaca, te će biti pretražen širi rejon Kijeva i susjednih sela. Također očekuje se sudjelovanje mještana Kijeva i drugih građana. Podsjećamo da višednevna potraga za Bešićem nije dala rezultat i on nije pronađen. Podsjetimo, nestanaka Bešića prijavljen je policiji prije 8 dana, gdje je mogao otići, nije poznato. Kako nezvanično saznajemo, Bešić je supruzi rekao da ide dovesti ovce i poslije se nije vratio. Prelazimo na sport. Nakon dužeg vremena, rukometni klub Sana 7 će zvanično da se takmiči s mlađom selekcijom, a cilj je da se oformi jedna generacija mladih igrača koji će biti budućnost sanskog rukometa. Sutra počinje prva sezona Omladinske lige Federacije BiH Grupa Zapad, u kojoj će se takmičiti igrači 2007. godište i mlađi, a nastupit će po 3 kluba iz Srednje Bosanskog i Unsko-Sanskog kantona. To su Iskra Bugojno, Sloga Gornji Vakuf, Jajce, Krajina Cazin, Škola rukometa Cepelin iz Cazina i Sana 7 iz Sanskog mosta. Liga se igra turnirski, svaki mjesec po 1 turnir u drugom gradu. Prvi će se odigrati u Jajcu. Sanski most je domaćin 3. kola u februaru naredne godine. Prema riječima Armina Grbića, predsjednika Sanskog rukometnog kluba, cilj je da se okupi nekoliko timova koji rade sa budućim generacijama rukometaša ili ulažu u njihov razvoj. On naglašava da su takmičenja u ovoj konkurenciji izuzetno rijetka, a djeca tog uzrasta vape za takmičenjem, igrom i druženjem. Pa evo, ja moram prvo da izrazim zadovoljstvo što je napokon, ja sam 10-11 godina u rukometu i napokon je prvi put pokrenut ta priča oko federalne omladinske lige koja će toj djeci koja treniraju i nešto rade na tom treningu i dolaze, interesuju se dati neki još dodatni podstrijek i motivaciju da se bave ovim sportom. I prije svega bitan je i broj utakmica, generalno ne samo u našem kantonu nego u cijeloj federaciji BiH i u državi. Nedostatak je igračkog kadra, što seniorskog tako i omladinskog, baš zbog tog dijela koji se propusti u svim klubovima gdje se ne radi sa omladinskim selekcijama. I to je naravno jedna veoma bitna i značajna priča i za ovaj naš rukometni klub kojom mi smatramo da će i onda da zainteresuje i ostale dječake i djevojčice, naravno mi radimo i s djevojčicama, koji će doći pridružiti se našem sportskom kolektivu i ovom prilikom ih pozivamo da se pridruže. Naravno, kod nas članarina se ne plaća ni za kog. Druženje i treninzi i putovanja na te utakmice, tu smo za sve. Naravno i roditelje pozivamo, ne samo dječaki i roditelji, da se uključe u rad ovog sportskog kolektiva i sve što ih zanima, tu smo na raspolaganju. Inače, u Sanskom rukometnom klubu redovno trenira oko 15 mladih igrača koji su do sada odigrali samo nekoliko prijateljskih utakmica. Trener Adi Kuršumović kaže da su oni napredovali u igri i da su ga prijatno iznenadili sa svojom borbenošću, maksimalnim zalaganjem i disciplinom. On ističe, iako mladim igračima u početku treba ugraditi pobjednički duh, ipak su u predstojećem takmičenju rezultati barem za sad u drugom planu, a cilj je da dobiju vrijedno igračko iskustvo i steknu nova prijateljstva. Također da se dobije jedna generacija koja će dostojno predstavljati Sanski most. Kuršumović naglašava da je klub otvoren i za nove članove. Kao što vidite da smo iskupili tu ti 10-15 dječaka koji sad u subotu, ako Bog da, idemo na taj prvi oficijalni federalni turnir. Normalno, bez omladine nema ni budućnost, bez te djece nećemo imati ni rukometnog kluba,
pa još jednom pozivam, ako je još ko zainteresiran, da dođe se sa nama priključi. U petak ćemo imati sljedeći trening i može sa nama ići u subotu na turnir. A što se tiče rada, radimo tu već godinu dana. Mi imali smo ti par utakmica, bilo je solidni rezultata, ali nama je momentalno najbitnije da se ta djeca iskupljaju, da to stvaramo polako, igrače za prvi tim. Gdje smo i vidjeli u zadnjoj utakmici, jedan baš naš kadet je išao sa nama, odigrao zadnjih 15 minuta, gdje s jednim šutujem i dao go, gdje smo imali veliki doprinos u tim minutama, gdje smo i na kraju krenuli utakmicu i pobjedili poslije tog njegovog gola. Tako da mi je to dalo neki taj znak da se treba sa tom djecom dalje nastaviti raditi i taj rukomet održavati u Sanskom mostu. U rukometnom klubu USANA naglašavaju da se vrši upis novih članova uzrasta 2007. godište i mlađi igrači, zainteresovani osnovci koji žele postati dio ekipe SANE 7, mogu se prijaviti tokom održavanja treninga u gradskoj dvorani ponedjeljkom i srijedom od 18 do 19 sati, te petkom od 20 do 21 sat. Dobrodošli u klub mladosti i prijateljstva, poruka je iz rukometnog kluba SANA 7. Mlade sanske odbojkašice će u narednu nedjelju imati nove prvenstvene izazove pred svojom publikom, a ovaj put će ugostiti vršnjakinje iz Ključa. Radi se o važnim utakmicama i Sanjanke ponovo očekuju veliku podršku od svojih sugrađana. U nastavku prvenstva omladinske lige OSK za odbojkašice, ženski odbojkaški klub SANA se u gradskoj dvorani u Sanskom mostu sastaje sa klubom iz Ključa, a utakmice će odigrati sve tri selekcije. Ova je pionirkama SANE četvrta utakmica, do sada su ostvarile dvije pobjede protiv Velike Kladuše i Cazina, te dva poraza protiv Bosanske Krupe i Bihaća, dok su sanske kadetkinje doživjele poraz u Velikoj Kladuši, a slavile na svom terenu protiv Cazina. Juniorke SANE su do sada odigrale samo jednu utakmicu, pobijedile su na gostovanju u Velikoj Kladuši. Treba istaći da su Ključanke u svim kategorijama favoritkinje, aktualne su šampionke, igraju odličnu odbojku pod vodstvom trenera Muhameda Ramića. Ipak i domaće igračice redovno i naporno treniraju i pod trenerskom palicom Idrisa Agambegovića i Silvije Sekačić su znatno tehnički napredovali, iz utakmice u utakmicu igraju sve bolje, tako da se slobodno može reći da će biti uzbudljive i neizvjesne utakmice. Posebno će biti zanimljiva utakmica juniorki jer su u ligi takmiče samo tri kluba i pobjednik ima velike šanse da se na kraju okiti titulom. Iz ženskog odbojkaškog kluba SANA pozivaju roditelje, rodbinu i prijatelje domaćih igračica, posebno omladinu i ostale sugrađane, da u nedjelju u što većem broju dođu u gradsku dvoranu i sa tribina daju potrebnu podršku. Prvo će u 12 sati na parket pionirke, potom će snage odmeriti kadetkinje, te juniorke SANE i Ključa, ulaz je slobodan. Šta nam je to vrijeme donijelo danas i kakve nas vremenske prilike očekuju u danima vikenda, pogledajmo u prognozi koja slijedi. U Sanskom mostu danas je bilo oblačno vrijeme sa slabom kišom ponegdje. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 2, maksimalna dnevna 8 stepeni. Sutra bi u našem gradu trebalo biti oblačno vrijeme s kišom ili susnježicom, poslije podne prestanak padavina i smanjenje na oblake. Vjetar umjeren, sjeverni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura zraka oko nule, a dnevna oko 5 stepeni. Biometeorološke prilike u našoj zemlji bit će razmjerno povoljne. Iako će osjet ugode zbog jačeg vjetra u drugom dijelu dana ponegdje biti u kategoriji iznimno hladno, sunčana razdoblja tokom dana pozitivno će uticati na raspoloženje, koncentraciju i radni elan. Poštovani gledatelji, pratili ste Hroniku SANA izdanje za 15. decembar 2023. godine. Budite sa nama i sutra u 18.30. Hvala vam za pažnju i do gledanja.